Vrijeme za dnevnik, dobro vam večer, isti dan. Nakon što je SIP utvrdio rukovodstvo federacije, pred vlastima najteži dio posla, formiranje federalne vlade. Kakve su procedure i kako otpočeti ovaj proces imenovanja izvršne vlasti? Imamo dakle problem u kojem svi očekujemo da gospodin Lendo ne da saglasnost na predloženi sastav vlade koju predlaže koalicija Osmorke sa HDZ-om. Ako ne budemo za 30 dana, onda ćemo za 2 mjeseca, za 3 mjeseca. Bijesni bitka za ukrajinski grad Bahmut. Amerika najavila novi paket vojne pomoći Ukrajini vrijedan 400 milijuna dolara. Nacrt kaznenog zakona Republike Srpske, kojim se kriminalizira kleveta, usprkos oštrim osudama stručne javnosti, ide u parlamentarnu proceduru. Pokrenuta inicijativa da Zenička Čimburijada postane dio nematerijalne kulturne baštine Bosne i Hercegovine. Ovaj se običaj uklapa savršeno u sve svjetske običaje koji se tiču štovanja jajeta, štovanja života. Sporni nacrt zakona o izmjenama i dopunama kaznenog zakona u Republici Srpskoj ići će u skupštinsku proceduru. Odluka ovog kolegija Narodne skupštine uprkos burnim reakcijama medijske zajednice na najavu vraćanja klevete u kazneni zakon. Njime se, podsjećamo, predviđaju velike novčane kazne za one koji prekrše ove odredbe. Juče u vladi, danas u Skupštini, nacrt zakona o izmjenama i dopunama krivičnog zakonika Republike Srpske, kojim se kriminalizuje kleveta, već u naredni utorak će biti pred poslanicima. Za klevetu kao krivično djelo su u nacrtu predviđene ogromne kazne za medije, čak i do 100.000 maraka. Predsjednik Entitetske skupštine podsjeća da se radi samo o nacrtu. Zakon je u nacrtu. Takav postoji u evropskom zakonodavstvu. O njemu će dati mišljenje stručna javnost, vi iz medija, mi poslanici, i bit će mogućnost amandmanskog djelovanja, javnih rasprava, i ne vidim da išta tu ima sporno. Novinarska zajednica u Republici Srpskoj je uznemirena, ne vjeruju u iskrenost predlagača, a podsjećaju da će ovaj zakon uticati na novinare u Federaciji BiH, koji se također mogu naći na udaru. Ogromne kazne predviđene nacrtom mogu vrlo lako dovesti do gašenja malih nezavisnih medija koji nisu pod kontrolom, smatraju u klubu novinara Banja Luka. Kažu da je ovo najveći udar na medijske slobode u Republici Srpskoj nakon rata. I očigledno je cilj da se možda ne zatvaraju novinari, ali sigurno da će zatvoriti brojne redakcije. Postavlja se pitanje zašto, ukoliko su samo htjelo podići novčane kazne, zašto to nije urađeno kroz zakon o prekršajima, već im je potrebno da to bude krivično djelo, kako bi tužilac bio taj koji će odlučivati da li će protiv nekoga pokretati krivični postupak ili ne, da može plijeniti opremu od novinara i provoditi krivični postupak koji može trajati godinama, da vi ne možete ostvariti druga sva građanska prava i slobode. Vukelić podsjeća da su u vladi obećali da nacrt neće stupiti na snagu ove godine, kao i da će prije nacrta zvati medijsku zajednicu na konsultacije, a da se to nije desilo. U Transparency International u BiH objašnjavaju da strah postoji zbog načina na koji funkcioniše pravosuđe u BiH. Kada ostavite toliki prostor za proizvoljno tumačenje odredbi zakonskih, to ostavlja ogroman prostor za bilo koga da koristi te zakonske praznine i da namjerno ide na targetiranje pojedinih medija, pojedinaca koji iznose kritike ili iznose određene informacije koje se tiču bilo koga. Dobroj vjeri vladinog nacrta ne vjeruju ni u opoziciji. Nema ni političke stranke, niti nekog tajkuna koji me nije tužio, ali očito smatraju da su ove postojeće kazne male, da učutkaju ljude koji su nekontrolisani. Ja mislim da je sasvim logično da se odustane od takvih, po meni, suludih izmjena zakona kojim se uvodi diktatura na potpuno legitiman način, da se zabrani taj neka vrsta sloboda govora, sloboda mišljenja, sloboda rada. Na nacrt izmjena krivičnog zakonika Republike Srpske i kriminalizaciju klevete reagovali su i iz udruženja BH Novinari. Iz ovog udruženja navode da su ove aktivnosti vlade usmjerene na gušenje istraživačkog novinarstva i gušenje slobode govora i da im je cilj zastrašivanje novinara. Oni vjeruju da će loš primjer Republike Srpske u kriminalizaciji klevete, ukoliko zakon bude usvojen, slijediti i Federacija BiH. 30 dana borbe za imenovanje nove vlade federacije je pred nama. Nakon što je SIP donio odluku o utvrđivanju rezultata posrednih izbora, čime je za predsjednicu izabrana Lidija Bradara, a Refik Lendo Igor Stojanović za dopredsjednike federacije, počeo je teći rok. Ipak već na početku prepreka. Refik Lendo ostaje pri stavu kako neće dati suglasnost za novoga premijera federacije ukoliko to bude Nermin Nikšić. No na ovakve tvrdnje čelnik HDZ-a Dragan Čović tvrdi da se neće osvrtati.
Lakši dio posla je završen, a sada slijedi teži. Dolazi vrijeme da se raspetlja potencijalna najavljena kriza u formiranju vlasti na federalnom nivou. Odbijanje Refika Lendija da podrži prijedlog i da saglasnost za predsjednika SDP-a Nermina Nikšića za potencijalnog budućeg premijera federacije mogao bi biti prva i najveća prepreka. Dragan Čović od optimizma prepreke ni ne vidi. Nastavlja raditi dalje na formiranju federalne vlade, koja će, kako najavljuje, biti formirana u roku. Mislim da će predsjednica federacije već od ponedjeljka, kad istekne ovaj rok za žalbu koji formalno moram ispoštovati od središnjeg izbornog povjerenstva, krenuti u te procedure. Biće oni koji ne misle i drugačije i dosta su mislili, mi idemo dalje raditi. Ja se ne osjećam na gospodina Lendu ili bilo koje drugog gospodina, svako ima pravo tražiti. Slično je bilo kod vijeća ministara, sad je kod vlade, iza tog će doći naša županija, isto ćemo razgovarati, a mi idemo dalje. Što prije to bolje, jer nemamo vremena više gubiti. Dok jedni rješenja vide u razgovoru i političkom dogovoru, drugi priželjkuju novu intervenciju visokog predstavnika Kristijana Šmita. A do imenovanja novog premijera, iako čini se neće biti lak put, procedure su jasne. Predsjednica federacije Lidija Bradara na sto pred potpredsjednike mora staviti prijedlog za novog premijera federacije i dobiti njihovu potvrdu i saglasnost. Iako je proces poznat, ishod sigurno nije. Potpredsjednik federacije Igor Stojanović smatra da neće sve teći jednostavno i skladno. Problem vidi isključivo u stavu Refika Lende, a krajnje rješenje u Šmitovom potezu. Sada je prema ustavu potrebno obaviti konsultacije sa kandidatom za premijera i zajedno će taj kandidat za premijera, odnosno predsjednica vrlo konkretno, uz saglasnost dva potpredsjednika predložiti vladu federacije. Imamo dakle problem u kojem svi očekujemo da gospodin Lendo ne da saglasnost na predloženi sastav vlade koju predlaže koalicija Osmorke sa HDZ-om i nakon toga možemo ući u jednu blokadu vlasti. Izostanak Lendinog potpisa mogao bi izbor nove federalne vlade dovesti u pat poziciju, a tako bi svi putevi ka raspetljavanju komplikovane političke računice vodili u ured visokog predstavnika. Opcija o kojoj se najviše špekuliše je potez Šmita, koji bi nametnuo jednokratnu odluku, prema kojoj u ovom izbornom ciklusu za izbor nove vlade ne bi bili potrebni potpisi predsjednika i oba potpredsjednika federacije. Sklopiti sa sigurnošću sve kockice u slaganju buduće federalne vlade nije spremna ni predsjedavajuća zastupničkog doma federalnog parlamenta. Najveća opasnost je li mogućnost blokiranja vlasti, uspostave vlasti jeste upravo taj alat koji ima gospodin Lendo u rukama, a to je da naprosto znači ne glasa. Očigledno da dakle nije predviđeno šta u ovim slučajevima, tako da nešto će se morati riješiti, da li će to biti gospodin Šmit, vidjet ćemo. Dok je za Osmorku i HDZ Refik Lendo najveća prepreka ka preuzimanju vlasti u federaciji, za njega je njihova politika brzopleta. Naglasio je da je SDA pobjednik ovih izbora i još jednom potvrdio svoj stav. Potpis na papir sa imenom Nikšića kao prijedlogom za novog premijera neće staviti. Tvrdi rokovi ga ne dotiču, već kvalitetan dogovor u kojem SDA mora pripasti parče vlasti. Ako ne budemo za 30 dana, onda ćemo za 2 mjeseca, za 3 mjeseca. Uglavnom, ja ih molim i nadam, očekujem da će za mjesec dana, za 2 mjeseca shvatiti šta je realno, šta je objektivnost kad su u pitanju ovi izbori. Nešto prizivaju visokog predstavnika, nisam siguran. Mislim da ne treba međunarodna zajednica da se miješa. Dakle, vodeći se Čovićevom računicom, već do 2. aprila trebali bismo imati formiranu novu vladu federacije. Za to vrijeme Osmorka i HDZ uvjereni su da će proces do tada biti završen, te da će vladu Fadila Novalića zamijeniti novom, Nermina Nikšića, a SDA i Refik Lendo ne posustaju od borbe za vlast i otimanje od puta koji vodi u opoziciju. Prema pisanju domaćih medija, bivši ravnatelj obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić 2 dana prije razrješenja s dužnosti izdao je dokument kojim naređuje uništavanje dokumentacije OSE-a u okviru tehnološkog procesa kombinata Natron Hayat u Maglaju. Na objavljenom dokumentu piše kako je upućen tvrtki za spaljivanje i recikliranje raznih materijala 17. veljače, a Mehmedagić je tražio da dokumenti budu spaljeni već 21. veljače. Na naše pitanja o kojoj konkretno dokumentaciji riječ, te je li ona uništena, iz obavještajno-sigurnosne agencije nismo dobili odgovor.
Može li kultura biti neovisna od politike? Tko politiku umjetnosti stvara, a čija usta ona zatvara? Ponovni povod za ta pitanja je reakcija veleposlanstva Rusije u Bosni i Hercegovini na predstavu Idiot u režiji Selme Spahić i produkciji Narodnog pozorišta Sarajevo. Nepotpisani autor kritike ističe da je predstava antiruska i da iznosi netočne informacije o agresiji Rusije na Ukrajinu. Interpretacija pa adaptacija. Koraci su prevođenje iz književnog u mediji teatra. Motivi koji će živjeti u oba isključiva su odluka autorskog tima. Rediteljica Selma Spahić od brojnog filozofskog sadržaja u romanu Dostojevskog uzela je samo ono što joj je bilo potrebno. Izneseno je to u kritici nepotpisanog autora, objavljeno je na Facebook stranici ambasade Rusije u Bosni i Hercegovini. Najspornije, ističe autor, dio teksta u kojem glumac govori da su ruske oružane snage bombardovale pozorište u Mariupolju, koje je služilo kao sklonište za civile. Istina je da Rusija nikoga nije ubila niti bombardovala u pozorištu. Već nekoliko dana prije tragedije Rusija je upozoravala da će ukrajinski nacistički puk Azov napraviti provokaciju i da postoji opasnost od eksplozije u pozorištu. Mi smo svuda pisali o tome. Otvorili smo humanitarne koridore da civili izađu i da se spase što prije. Izdvojili smo čak i humanitarnu pomoć. Pa valjda ima interneta u Sarajevu, ima i na engleskom i to sve sa datumima. Upitna je, kaže, relevantnost izvora informacija iznesenih u postavci Selme Spahić. Iz Narodnog pozorišta Sarajevo odgovaraju. Amnesty International piše o ovom bombardovanju kao jasnom ratnom zločinu ruskih snaga. AP News bombardovanje naziva najsmrtonosnijim dosadašnjim napadom na civile do današnjeg dana. BBC o ovom napadu izvještava kao jasnom ruskom ratnom zločinu protiv civila. Reuters piše o bombardovanju pozorišta kao nastavku dugotrajne ruske opsade Mariupolja. Dakle, dovoljno je nezavisnih izvora kojima autorski tim sa rediteljicom Spahić na čelu može potkrijepiti istinitost svojih navoda korištenih u predstavi. Ni Narodno pozorište Sarajevo, niti ambasada Rusije u BiH svoje stavove do zaključenja ovog priloga nisu željeli braniti pred kamerama. Učinila je to teorija, podsjećajući da su romani Dostojevskog uvijek kritikovali i rusko i evropsko društvo. Pokazuje pojedinca kao predstavnika jedne nacionalne skupine. Tu je ep. Teatar i roman govori o pojedincu i njegovom odnosu prema društvu. Nekada, kao što je kod Dostojevskog, je puno važnije šta taj pojedinac misli o društvu, a nekada, kao što je kod Kafke, puno važnije šta društvo misli o pojedincu. Dakle, nekada se prepoznamo ponosno, a nekad postiđeno. Klasik klasikom čini njegovu univerzalnost u vremenu. Adaptiranje forme i motiva je približavanje prošlosti aktuelnom trenutku i pokazivanje da je čovjek oduvijek bio čovjek. A reakcije koje dolaze sa stanovišta ideologija vjerno dokazuju da je pitanje etike i estetike nerazrješiva dilema. Drugoga dana zasjedanja Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća imenovani su suci i tužitelji u nekim dijelovima Federacije Republike Srpske. Natječajna procedura bit će ponovljena za poziciju suca Osnovnog suda kao i Okružnog privrednog suda u Bijeljini, a zbog popune nacionalne kvote. A upravo zbog principa nacionalnog balansa vijeće nekada bude u poziciji da bira kandidate koji su čak 19 ili 30 na listi. Na sjednici se moglo čuti kako su u dosadašnjoj praksi imali slučajeve da pojedini kandidati mijenjaju nacionalnost po nekoliko puta, dok su neki članovi vijeća inzistirali na tomu kako je to temeljno ljudsko pravo. Iduće zasjedanje VSTV-a Bosne i Hercegovine planirano je za 22. i 23. ožujka. U nastavku operativne istrage u predmetu Klaster, policijski službenici SIPE pronašli su i privremeno oduzeli novac u iznosu višem od 400.000 maraka. Podsjećamo, koncem veljače uhićeno je 10 osoba zbog organiziranog kriminala, zlouporabe položaja, falsificiranja i krivotvorenja službenih isprava i sustavne korupcije, a u vezi s nezakonitim izdavanjem i trgovinom fakultetskih diploma na području Bosne i Hercegovine. Izvršen je pretres na 18 lokacija te pronađeno i zaplijenjeno 165.000 maraka. Po nalogu suda Bosne i Hercegovine, a pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu danas su prilikom pretresa sefa u jednoj od banaka koje koristi jedno od osumnjičenih lica u predmetu kodnog naziva Klaster, otkrili i privremeno oduzeli 210.950 eura i 12.900 km.
Za 2 godine općina Ravno dobit će 10 km nove regionalne ceste Zavala Orahov do granica Republike Hrvatske. Naime, načelnik općine Ravno Andrija Šimunović i ministar mora, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske Oleg Butković potpisali su ugovor o izgradnji te ceste vrijedan oko 7,3 milijuna eura. O obnovi te dionice razgovaralo se još prošle godine, a kako je kazano u Ravnom, riječ je o dionici koja je od iznimnog značaja za krajnji jug naše zemlje, posebice s aspekta turizma. Vlada Republike Hrvatske financijski će pomoći izgradnju ove dionice koja datira još iz Austro-Ugarskog doba i neuvjetna je za promet. Potpuno nova cesta za Ravno će otvoriti nove mogućnosti, ne samo turističke, nego i gospodarske, pa i demografske. Ovo je za Ravno, kaže načelnik, najbitniji projekt u posljednjih 30 godina. Projekt koji će dugoročno donijeti revitalizaciju ukupnog prostora, prvenstveno dijela od Orahovog dola, Ravnog, Špilje Vjetranica, Popova polja, projekt koji će reflektirati u budućnosti i one pozitivne procese demografske, posebno u ovakvim ruralnim prostorima koje je teško pokrenuti. Cesta će osigurati najkraću i najkvalitetniju prometnu povezanost Ravnog s Jadranskom magistralom, ali i prema općini Neum te susjednim općinama u Republici Srpskoj. Prije potpisivanja sporazuma hrvatski ministar Butković u Mostaru se susreo s predsjednikom HDZ-a Draganom Čovićem, s kojim je razgovarao o nizu infrastrukturnih projekata između dviju zemalja. Butković je poručio kako Hrvatska želi pomoći Bosni i Hercegovini i u infrastrukturnim projektima. Učvrsnuti te naše odnose, povezati ljude, omogućiti bolje funkcioniranje, sigurnije funkcioniranje, sigurniju prometnu povezanost, a to nam je svima skupa interes. Ja vjerujem da će zajednička sjednica Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara, koja je već najavljena formalno, obuhvatati i te projekte. Ministar je spomenuo jedan od njih u nizu koji su već u fazi priprema. Neke smo već ostavili za sebe, kao što je most Svilaj, kao što je most Gradiška. Sad radimo neke druge aktivnosti tamo, ali recimo interesantan je jako interesantan most u Orašju. Razgovarano je uz ostalo i o izgradnji koridora 5C kroz Bosnu i Hercegovinu i naglašeno je da Hrvatska odlučno podupire realizaciju tog, kazao je Butković, najvažnijeg cestovnog infrastrukturnog projekta u obje zemlje. Na jučerašnje navode ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Steše Košarca da Hrvatska ne dostavlja Bosni i Hercegovini dokumente, a u svezi sa studijom o utjecaju na okoliš izgradnje skladišta radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori, veleposlanik Hrvatske u Bosni i Hercegovini Ivan Sabolić poručio je kako je Bosna i Hercegovina pozvana da sudjeluje u izradi studije sukladno konvenciji, te da u idućih mjesec dana ima mogućnost dostaviti upute i prijedloge o dopuni sadržaja. Košarac je prihvatio ovaj zahtjev i zatražio potpuni angažman BH timova kako bismo dokazali da sporno skladište ne treba biti izgrađeno. U eksploziji bombe koja se dogodila u Podgoričkom osnovnom sudu poginuo je 40-godišnji muškarac iz Podgorice. Iz crnogorske policije navode da je riječ o samoubojstvu. Motivi za sada nisu poznati. Na ulazu u zgradu osnovnog suda u Podgorici eksplodirala je ručna bomba. U eksploziji je poginula jedna osoba identificirana kao 40-godišnji Mladen Bulatović iz Podgorice. Nevjerojatno je da je on prilikom ulaska u zgradu osnovnog suda aktivirao eksplozivnu napravu veće razvojne moći, smrtno je stradao. Iz kliničkog centra su objavili da se toj zdravstvenoj ustanovi nakon eksplozije bombe javilo 8 osoba. 5 pacijenata ima i fizičke povrede. Definitivno je da će 4 pacijenata od do sada pregledanih biti primljeno na dalje bolničko lečenje i dalje su svi vitalno stabilni. Potvrdivši da je riječ o samoubistvu, iz crnogorske policije su saopćili da motive još utvrđuju, te dodaju da je Bulatović povratnik u izvršenju krivičnih djela, više puta privođen i procesuiran. U trenutku eksplozije u sudu je bio veliki broj ljudi. Odmah nakon eksplozije svi službenici osnovnog suda napustili su zgradu. Pravosudne institucije moraju biti sigurne za sve građane koje žele da ostvare svoja prava, kao i zaposlene u njima. Današnji događaj, nažalost, je pokazao da to nije tako. Inače, Bulatović je bombu aktivirao prije nego je pristupio kontroli policijskih službenika. Predsjednica Osnovnog suda u Podgorici Željka Jovović kazala je da već 3 godine upozoravaju nadležne na nesigurno stanje u sudovima i potrebu uvođenja sudske straže. O tome su, kaže, razgovarali i prije 2 dana.
Nakon mjeseci žestokih borbi za Bahmut, ruska plaćanička grupa Wagner objavila je da su skoro potpuno opkolili grad. Njegov pad sve je bliži, poručuju. Situacija je kritična, priznaju Ukrajinci, ali ne odustaju od obrane. Dronovskoj izviđačkoj jedinici naređeno je povlačenje iz grada, dok ostale ukrajinske snage kopaju nove rovove u pokušaju da zadrže ruske napadače. Zapad najavljuje novu vojnu pomoć Ukrajini, a Rusija upozorava kako time produljuju sukobe. Bjesni bitka za Bahmut, saobraćajno čvorište na istoku Ukrajine, preko kojeg se vrši snadbijevanje ukrajinskih trupa. U posljednja 24 sata ukrajinske snage odbile su više od 180 ruskih napada, ali nisu uspjeli spriječiti da poruše ključni most vitalan za izvlačenje civila i snadbijevanje grada. Dok Rusi raspoređuju oko grada iskusnije jedinice, lider plaćaničke ruske privatne vojske Wagner poslao je poruku ukrajinskom vodstvu. Kliješta su stisnuta. Ranije smo se borili protiv profesionalne ukrajinske vojske. Danas se suočavamo sa starcima i djecom. Bore se, ali život je kratak u Bahmutu, 1 do 2 dana obično. Dajte im priliku da napuste grad. Grad je gotovo u okruženju. Ukrajinci od Bahmuta, koji je postao poprište jedne od najtežih bitaka, iako svjesni situacije, ne odustaju. Mama, živ sam, živ. Ne mogu vjerovati. Borimo se dalje. Snage koje brane grad iskopale su nove rovove pokušavajući zadržati ruske napadače. Borbe se vode danonoćno, situacija je kritična. Rusi ne uzimaju u obzir vlastite gubitke u pokušaju da preuzmu grad. Naš zadatak je nanijeti što više gubitaka neprijatelju, ali treba nam municije. Nastavljeni su i ruski zračni i raketni napadi na civile u Donjecku, Zaporižju i Hersonu. Ukrajinske vlasti naredile su obaveznu evakuaciju porodica i ugroženih stanovnika iz Krupjanska i susjednih sjeveroistočnih teritorija zbog straha da će ruske snage ponovo zauzeti taj grad, željezničko čvorište na prvoj liniji fronta. Ukrajinski predsjednik od saveznika traži dodatnu vojnu pomoć. Da bismo zaustavili Rusiju, potrebna nam je artiljerija i mnogo municije. Ne da bismo napadali ciljeve na teritoriji Rusije, već da ih istiramo sa naše. Moramo raditi na avijaciji. Razgovarali smo o tome kako nam naši partneri iz Latvije, Litvanije i Estonije mogu pomoći u obuci pilota. Međutim, zato su nam potrebni avioni. Za sada niko od saveznika nije nagovijestio da bi mogli poslati avione. Teško da će biti i dio novog najavljenog paketa američke pomoći Kijevu vrijednog 400 miliona dolara. Taj paket, ali i zabrinutost da bi Kina Rusiji mogla pružiti pomoć, među glavnim su temama sastanka američkog predsjednika Joea Bidena i njemačkog kancelara Olafa Scholza u Bijeloj kući. Iz Rusije ponavljaju svoja upozorenja Zapadu kada je riječ o slanju oružja Ukrajini. Skrećemo pažnju da Sjedinjene Države nastavljaju svoju politiku s ciljem povećanja isporuka oružja Ukrajini i uvjeravaju svoje štićenike da učine isto. Te isporuke neće presudno uticati na ishod ofanzive u Ukrajini, ali očigledno da će produžiti sukob sa tužnim posljedicama za ukrajinski narod. Za to vrijeme šefovi diplomatija zemalja članica G20 najrazvijenijih zemalja svijeta zbog nepremostivih razlika u stavovima u vezi sa ruskom invazijom na Ukrajinu nisu objavili zajedničko saopćenje. U 71. godini u Sarajevu je preminuo Jasmin Odobašić, dugogodišnji službenik Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine i stručnjak za traženje nestalih. U Samaromaševića bio je najvažniji u otkrivanju masovnih grobnica. Desetljećima je tragao za posmrtnim ostacima žrtava agresije na Bosnu i Hercegovinu, a i sam je 2 godine proveo u logorima i prošao različite oblike torture. Dženaza namaz i ukop je u ponedjeljak u 13 sati na groblju Vlakovo u Sarajevu. Sanička Čimburijada tradicionalno se obilježava prvog dana proljeća kada tisuće građana na obalama Bosne na Kamberovića polju pravi svoju verziju specijaliteta kojem je glavni sastojak jaje. S obzirom na stoljetnu tradiciju proljetnog uranka, Forum građana Zenice u suradnji s Muzejom grada Zenice te Zeničkim univerzitetom odlučio je poduzeti korake kako bi Zeničku Čimburijadu uvrstio na listu nematerijalne kulturne baštine Bosne i Hercegovine. Svakog 21. marta Zeničani na sebi svojstven način dočekaju prvi dan proljeća. Običaj razbijanja jaja i pravljenja čimbura te slavljenje novog života traje decenijama. Ta tradicija traje negdje više od 100 godina. Cilj je zapravo da mi ovu zeničku jedinstvenu tradiciju rasvijetlimo i ozvaničimo kao
identitet grada Zenice. Identitet Zenice oduvijek se vezao za tešku industriju, socijalističku urbanizaciju, a rijetko kada za manifestaciju koja je posvećena prirodi. I ono što je još vrlo interesantno za Čimborijadu je da je to od samog početka pa sve do dana današnjeg zapravo urbana priča. Ovakvi vidovi tradicijskih manifestacija su nekako uvijek više karakteristični za ruralne sredine, za sredine na periferiji, dok zapravo Čimborijada se održava u samom centru grada. Ovaj se običaj uklapa savršeno u sve svjetske običaje koji se tiču štovanja jajeta, štovanja života. Stoga je ova manifestacija veoma važna zbog njegovanja kulture sjećanja, ali i budućnosti. Mi smo pod napadom sa svih strana da ne postojimo, da smo komunistički konstrukt. Sa svih strana dolaze ljudi koji hoću da nam otme baštinu, da nas integriraju unutar vlastiti intelektualni, kulturni i kolektivni kapaciteta, dakle mi ne postojimo. U proteklom periodu prikupljen je veliki broj dostupnih i relevantnih izvora, audio, video i foto dokumentacije, brojni medijski zapisi koji potvrđuju da je Čimborijada izvorno zenčki brend. Uvrštavanje zenčke Čimborijade na listu nematerijalne kulturne baštine Bosne i Hercegovine je dugotrajan proces. Tu je potrebno izraditi određeni elaborat koji se dalje uputi Federalnom zavodu za zaštitu spomenika, koji zapravo onda ima komisiju koja procjenjuje tu aplikaciju. Međutim, mi već na tom elaboratu radimo duži period. Tako da je to zaista jedna solidna dokumentacija koja nas uvjerava da ćemo jednostavno dobiti tu nominaturu. Ukoliko bi tim ovih lokalnih entuzijasta uspio u svojoj namjeri da uspješno okonča proces uvrštavanja Čimborijade na listu nematerijalne kulturne baštine Bosne i Hercegovine, u budućnosti bi se mogli poduzeti konkretni koraci da ova manifestacija bude kandidirana i za UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine. I toliko u Dnevniku. Kroz sportske aktualnosti vodi vas Lemana Rašić. Hvala na povjerenju i ugodan vikend.